Često sam se pitala da li je moguće imati i uspješnu karijeru i ispunjujući obiteljski život. Pa dobro, zašto to ne bi bilo moguće? Pa mislim da bi se jako puno toga moralo uskladiti. Dobro, na primjer? Pa na primjer mogu ja imati super partnera, ali ako on jednakom mjerom ne sudjeluje u kućanskim poslovima, uzalud nam sva ljubav ovog svijeta. Dobro, sad zapravo ti govoriš o nekoj organizaciji. Ne, nije samo stvar organizacije, nego i odgoja, društva, nemojmo zaboraviti i okoline, kulture u kojoj živimo. Čekaj, pojasni, kako to misliš? Pa mislim da bi moj budući partner trebao biti spreman preispitati ono što su mu nametnuli kao normalnu podjelu uloga. Sad te razumijem. Dakle, zapravo ti govoriš o onim podjelama kao tate rade muške poslove, a mame rade ženske poslove. To razumijem. Recimo, moj kolega s posla, ja ga znam čuti kako kaže, ja svojoj maloj nikad nisam promijenio pelene. Pa mislim, pa šta, pa to žena radi. Ne želim biti samo još jedan stereotip. Jako mi je važno da partner i ja ravnopravno dijelimo sve kućanske i privatne poslove.